planirali, predvidjeli, tako čak i zapisali u zakonu o izvršenju hrvatskog proračuna da se taj posao ipak plati europskim novcem i onda ste u nekom trenu od toga odlučili. Zašto? To je potpuno ne. Kako? Zato što oni koji nemaju pojma o tome kako funkcionira Europski fond solidarnosti, kako smo poteškoće imali, s obzirom da je vremenski rok za korištenje sredstava iz Fonda solidarnosti, što je inače filozofija rada, znači što, povrat u prijašnje stanje. Sad ću vam ispričati što bi bilo da smo mi ovako slijedili logiku uredu. Naprimjer, uložimo 100 milijuna eura u obnovu koja će raditi stvari prijašnje stanje. To znači malo ove pukotine skrpiti, staviti novu žbuku, ofarbati. Potrošimo milijardu i 3 milijuna eura. Ne daj Bože, dogodi se novi potres. Slične jačine. Znate što bi se tada dogodilo? Sve to što je izgrađeno prije 70, 80, 100, 120 godina bi popadalo kao kula od karata. Ne bi bilo više tih zgrada, a onda bi javnost s punim pravom i stručno i političko rekla, pa koji su to ljudi koji su imali toliko puno novaca za koje su se oni izborili, to bi neko to fair rekao, a ne kao morali su se vlast, nego oni su se izborili, ili tako i je, odlučili da vraćaju samo u prijašnje stanje, a propuste u tako ogromno zahtjevnom zadatku, kao što je postpotresna obnova glavnog grada koji nema komparativnog presedana, obnavljati zgrade konstrukcijski sa najmodernijim i najsuvremenijim protupotresnim standardima. Mi smo još tada, 2020. i 2021. odlučili ta sredstva iskoristiti na inteligentan način, konstrukcijsku obnovu. I napravili smo ono što se naziva blending, dakle sklapak, sklapate, kao ovaj, kad radite onaj shake, sjećate se Will Smitha, ono primjer, njemu je blender. Pa smo malo blendirali Fond solidarnosti, pa smo blendirali EU instrumenti više generacije, pa smo u to stavili još 1,550 milijuna iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, pa smo dogovorili zajam sa Svjetskom bankom, pa smo još osigurali 100 milijuna iz državnog proračuna. Kad vi to napravite, onda shvaćate da imate rokove, pa kad smo shvatili da bi možda došli zbog COVID-a, zbog energetske krize, zbog nedostatka materijala, cijena, u cajtnotu da se ne iskoristi 1,3 milijuna za Zagreb, odnosno 683 milijuna eura, onda nije išla opozicija pregovarati sa Ursulom von der Leyen. Nisu išli hrvatski mediji pregovarati sa Ursulom von der Leyen. Nije išao EPO pregovarati da bi mi još godinu dana. Kako je išao vlada HDZ-a? Ja stvarno ne razumijem ovaj argument. Argument je odličan. Argument je zato, da, ali poanta u tome da smo mi to sve ostvarili i realizirali. I moj interes kao predsjednika vlade koji je radio na obnovu, doslovno svaki tjedan, obilazio sve, nalazio sredstva, donosio zakon, organizirao koordinacije. Pitajte gradonačelnika Tomaševića koliko je puta bio u vladi u prvih šest mjeseci prošle godine ne bismo li u roku potrošili sredstva.